Sjeme. Razmatranje na Evanđelje dana za 2. veljače 2026. godine. Luka 2, 22-40. Autor otac Lorenzo Montecalvo. Šimun ide u hram potaknut Duhom Svetim. Kada slušamo poticaje Duha Svetoga, postajemo odmah sveti. Ne kažem to ja, nego moj otac utemeljitelj, sveti Đustin od Trojstva. On je imao jedan dnevnik u koji je upisivao prije svega ona neobična, sva nadahnuća koja su dolazila od Duha Svetoga. Duh Sveti je veliki redatelj koji nam svaki dan govori što nam je govoriti i činiti na pozornici svakidašnjega života kako bismo proslavljali Boga i ljubili bližnjega. Duh Sveti nas gura da činimo i govorimo sve više i bolje. Tko prima Duha Svetoga, odabire uvijek ono što je pravedno i sveto. Ujutro je važno zazvati Duha Svetoga na nas da On organizira naš dan i daruje nam snagu i mudrost srca da živimo po Božjem putu i promisli. Po krštenju koje smo primili, pozvani smo svaki dan postajati živa slika Isusa Krista. Duh Sveti je onaj koji u nama oblikuje Isusovo srce. Duh Sveti je svjedok Isusa Krista u našem kršćanskom životu. Često se kaže, slučajno sam sreo, slučajno sam otišao, slučajno sam vidio. Dobro, kao što kažem u svojoj velikoj knjizi naslova Veliki reditelj, ne postoji slučajnost. Postoji Duh Sveti koji te pokreće da ideš u određena mjesta, koji čini da susretneš određene ljude, koji čini da doživljavaš određene događaje kako bi se susreo s Isusom Kristom. Jedan primjer. Prije nekoliko godina sjedio sam u sakristi. Odjednom sam čuo jedan glas koji mi je govorio: iziđi van i malo prošeći po pločniku ispred crkve. Odmah sam poslušao ovaj glas. Nakon nekoliko minuta, jedan član župe kojega nisam viđao dugo vremena prođe pored mene i radostan što me vidi reče: oče Lorenzo, već dugo vremena te želim susresti da ti dam financijski doprinos za troškove župe. Mogu li to učiniti sada? Naravno da sam odmah odgovorio da. Nemoj zaboraviti zazvati Duha Svetoga kada si neodlučan što izabrati, kada te napadne sumnja u vjeri, kada trebaš biti osnažen u vjeri, kada osjećaš da ti je molitva suha, kada ti je potreban savjet. Amen. Aleluja.